U našoj zemlji imamo tri vrste ljudi na pozicijama. One koji joj čine dobro, one koje joj ne čine dobro i one koji bi trebalo da čine dobro, ali stoje sa strane i ne poduzimaju apsolutno ništa protiv ovih koji skrnave državu. U treću grupu spadaju, na primjer, predstavnici međunarodne zajednice. Svjež primjer od prije nekoliko sekundi za ove koje ne čine dobro, Milorad Dodik. A ovih prvih koje čine dobro, najmanje je, ali su neprocjenjivi. Jedan od takvih je monsinjor, biskup Banja Lučki Franjo Komarica, kome je danas u Sarajevu uručena nagrada dr. Elemer Hantos, kao simbolu moralnog autoriteta. Poslušajte emotivnu, ljudsku i moralnu lekciju i za prve, i za druge, i za treće. Ja sam krunski svjedok svega toga. Meni nema ko bacati prašnu u oči i reći to nije istina. Nemoj ti meni pričati. Kad ja dobro znam, evo, i u Briselu, i u Berlinu, i u Parizu, i u Londonu, i u Washingtonu, i u New Yorku, šta su mi ljudi govorili? Ne radite dobro za ovu budućnost. Ako želite vi istinski budućnost Evrope, mirnu i evo, zajedničku, sa tolikim različitostima i nacionalnim, etničkim, vjerskim, ideološkim i kako će se to nazorskim, onda započnite sa Bosnom i Hercegovinom. Započnite sa Banja Lukom. Tamo nije bilo rata radi toga što mi nismo htjeli ratovati. Počnite tamo sa miroljubivim Hrvatima koji se žele vratiti, miroljubivim katolicima. Ali očito da vi ne želite ovdje mir. Što gore, to bolje. Tako mi je bio odgovor strane međunarodnih predstavnika. Biskupe, mi ne želimo ovdje pravnu državu, nego kontrolirani kaos. To je nedopustivo, to je sramotno. Sramotno ne za nas, nego te ljude koji s nama dirigiraju ovdje, s nama se igraju kao mačka s mišom. Ne smijemo trutiti. I moramo reći i tim ljudima, zašto se pravite nad nama bogovima? Ne smijemo. Mi znamo, ako smo vjerujući ljudi, kršćani ili muslimani ili židovi, mi znamo koga mi vjerujemo, barem tako tvrdimo. A sad vi tražite od nas da mi sa više mama klanjamo nego Bogu. U ime toga Boga koji nam je dao evo, zaduženje da mi ovdje pomažemo svakom čovjeku i obespravljenom pogotovo, mi moramo protestirati, negodovati. I to uporni bi tu. Ne danas svako, a sutra, zato što me prisilila partija, prisilio me političar, državnik ili ne znam ja, koja međunarodna zajednica, ja moram šutjeti. Ja danas u društvu nisam stio namjerno, govor sam o Hrvatima, jer sam danas govorio o čovjeku, jer je, ja sam u prvom redu čovjek, pa tek onda Hrvat, pa tek onda katolik, pa tek onda evo što jesam. Ali ja ako sam kao čovjek zakazao, onda ovo se drugo zaboraviti. Držim da ni mi, niti naši suvremenici, sebi ne možemo više priuštiti da budemo duševno mlitavi, lijevni, bezvoljni. Jedan narod, jedno građansko društvo, jednako hoćete i civilizacija koja nastavlja s odgajanjem ljudi koji su lijeni, tromi, da razmišljaju o sebi i o svome životnom okolišu. Takav narod, takvo društvo, odnosno civilizacija, propagiraju i pripremaju svoju vlastitu duševnu i inu propast. To sam morao prigovoriti i u Briselu, i u Bonu, i u Washingtonu. Zašto ste pustili lisice u kokošinjac i nagovarate kokoši da se vrate u kokošinjac? Ništa protiv lisica i nije Bog stvorio, ali ne za kokošinjac. Vi ste ostavili one zločince na vlasti koji su protjerali nedužne ljude i sad nagovarate ljude, ajte vrate se svojim krvnicima. To je ismijavanje žrtve. Nagrađujete zločince, a kažnjavate žrtve. U ime koje je to civilizacije? Svakako ne one evropske koju ja poznajem. Jedan je od najvećih problema danas da se pojmove ljubav i moć skoro uvijek promatra kao međusobno nespojive suprotnosti. Pod ljubavlju se podrazumijeva odustajanje od moći, a pod moći isključivanje ljubavi. Morali bismo naučiti da je moć bez ljubavi beskrupulozna i opaka, a da je ljubav bez moći sentimentalna, bez sadržaja i nemoćna. Moć u najboljem smislu riječ jest ljubav koja ispunja zahtjeve za pravednošću. Pravednost u najboljem smislu je ljubav koja mijenja ono što se suprotstavlja ljubavi. Moć i moral se moraju međusobno dopunjavati, ispunjavati i popravljati. Kod svih napora oko moći ne možemo ispustiti iz vida brigu oko morala. Za odbaciti je da se moć interpretira u jednom makijavelističkom smislu. Moć u najboljem smislu te riječi znači upotrijebiti snagu u dobrom smislu. Ovdje, čini mi se, pristaju doista riječi jednog velikog kršćanskog mislioca i crkvenog naučitelja Alberta Velikog iz 13. stoljeća koji je napisao
Moć nije nikada dobra ako nije onaj dobar koji posjeduje moć. Na naše ponašanje u ratu, tada smo nebrojno puta ponavljali ne oružju, pa čak ni u samoobrani. Radije ćemo zlo i nepravdu podnositi neko drugima činiti. To je bila naša lozinka u vrijeme najdramatičnijih dana, mjeseci i godina. Znaju svi dobronamjerni naši susjedi, od generala i političara do takozvani običnih građana, da je takvo naše nenasilje sačuvalo mnoge živote, ne samo naše, nego i naših susjeda. Trebamo se usuditi zajednički, postaviti maksimalno objektivnu dijagnozu i tražiti najučinkovitiju terapiju. Trebamo zajednički i odlučno postavljati čvrste temelje za suživot po mjeri čovjeka u pravednosti, istini, slobodi i solidarnosti. Potrebno nam je jedan istinski zaokret prema pravim vrednotama, jedna prava revolucija. Taj zaokret, ta revolucija mora biti čvrsto povezana sa cijelim čovječanstvom, a ne samo s jednim njegovim dijelom, našom zemljom ili samo s našim europskim kontinentom. Kamo želiš Bosno i Hercegovino? Pred svim stanovnicima naše ratom teško pogođene zemlje stoji nezaobilazna zadaća jedne sveobuhvatne ponovne izgradnje, kako duhovne, tako i materijalne. Stoji ponovna izgradnja jednog humanog, visoko civiliziranog društva. A to je, moramo priznati, ipak jedna bolna i teška zadaća. A ona se sastoji od prihvaćanja maksimalno objektivno utvrđene istine, osobito o nedavnoj prošlosti, a i o sadašnjosti. O odlučnom zalaganju oko izgradnje pravne države, o spremnosti na praštanje i pomirenje, te na izgradnju pravednog mira i stabilnosti za sve stanovnike naše zemlje. Ako nekome mogu pomoći na njihovom životnom putu, ako nekoga mogu razveseliti i utješiti svojom riječju, svojom pjesmom, ako nekome mogu pokazati pravi smjer kroz život, ako ja mogu dužnost kao čovjek i kao vjerni kršćanin mogu učiniti, ako mogu mir donijeti u ovu, nažalost, još uvijek ratobornu i nemirnu sredinu, ako mogu dalje vjerodostojno posredovati onu za sve ljude oslobađajući radosnu vijest koju je Isus Krist, spasitelj svijeta, naučavao, tada nisam uzalud živio. To bi bilo za mene najveće moguće priznanje i najveća životna nagrada. Daj Bože da je zaslužim, a to iskreno želim i svakome od vas.